10. Kako pišemo broj 10? Znamenkama 1 i 0. Broj 10 za 1 je veći od kojeg broja? Od broja 9. A za 1 je manji od kojeg broja? Od broja 11. Pa napišimo. 9 je broj za 1 manji od broja 10, a 11 je broj za 1 veći od broja 10. Možemo usporediti brojeve. Koliko ćemo brojeva uspoređivati? 3. Kad uspoređujemo 3 broja i primjenjujemo znakove za usporedbu, a to su, ponovimo, veći je, manji je, jednak je, uvijek čitamo tu usporedbu od sredine. Od kojeg broja? Od 10. Broj 10 je u odnosu na broj 9 kakav? Veći ili manji? Broj 10 u odnosu na broj 9 je veći ili manji? Pa veći je. Pa ćemo napisati koji znak? Veći je. Broj 10 veći je od broja 9. A sad pogledajte i usporedite broj 10 s brojem 11. Broj 10 je veći ili manji od broja 11? Ma manji je. Pa pišemo znak manji je. I čitamo. 10 je veći od 9, a manji od 11. Ponovimo još jedanput. 10 je veći od 9, a manji je od 11.